Nakon više od 30 godina pauze, kulturno-umjetničko društvo Dušan Stanković iz Čečave obnovilo je svoj rad. U protekle dvije godine novog postojanja društvo je okupilo 120 članova i kroz više od 50 nastupa već je postalo prepoznatljivo na kulturnom polju, ne samo Teslića, već i šire. Uspostavljajući dobru saradnju sa prijateljima iz okruženja, Čečevljani su prošle godine organizovali veliki godišnji koncert sa željom da događaj pređe u tradiciju. Vodeći se tom idejom, ovogodišnji događaj, odnosno drugi festival folklora, najavljen je za 29. april, na kojem će osim domaćina učešće uzeti 13 gudova iz cijele Republike Srpske. Naš drugi godišnji koncert biće održan u nedjelju 29. aprila u 14 časova na platou ispred javne ustanove osnovne škole Jevrem Stanković Čečava. U goste nam dolazi 13 kulturno-umjetničkih društava i naše društvo, to je 14, ili, da ja to kažem, 400 folkloraša koji će taj dan da prodefiluju centrom Čečave i da prikažu svoje običaje. Aktivnosti kulturno-umjetničkog društva Dušan Stanković mogu da posluže za primjer kako da se ožive i organizuju kulturni i drugi sadržaji i u onim najudaljenijim mjesnim zajednicama. U društvu smatraju da je najavljeni godišnji koncert ujedno prilika kada će se pokazati rezultati njihovog rada sticani tokom proteklih godinu dana. Naglašavaju da su pripreme u punom jeku kako bi sve bilo spremno za nedjelju. Pripreme su u punom jeku, znači svakodnevno, bukvalno 24 sata, i kulturno-umjetničko društvo imaju svakodnevne pripreme, tako da znači veoma smo zadovoljni do sad postignutim rezultatima, sponzorima i svakako između ostalog gdje se zahvalimo i načelniku općine Teslić koji podržao i ovaj godišnji koncert, turistička organizacija, a znači i svim ostalim sponzorima i donatorima koji će još uvijek da se jave. Iz kulturno-umjetničkog društva Dušan Stanković pozivaju sve ljubitelji i poštovaoce narodne tradicije da isprate najavljeni događaj, obećavajući bogat i izuzetno kvalitetan program.